dotika u Rijadovo, znači eh, rakuje še 912. rok, ja piše i toto. I od 912. roku zvanično še rakuje, že fotbalski klub postoji u Kocure. Preslaveli smo storočnicu, evo teraz už 112 roki, jak, jak isnuje klub. A, co še dotika fotbalu, jak še vi zaljubili do Iskri? A sad da ci povijem, to pa e, ja kad bu mali toše perše bavelo po pažicima po pažicoc i to baveli smo pomedzi sebe jak odtedy u u do, do, do do te đišnje vreme do crkvi do do ranšnje crkve večer vratime i izme na pažicu podzelime se i bavime na dva goli e stakvolani to ti trenere iskrovo i to je prišli patrizi to to je vec, trener kto był w Iskry, powołać się, że da przyjdziesz tu na stadion, to tak ja da, da gdzie, da, da gdzie... w 60 tych rokach sam począł na stadion Iskry przychodzić. Kto był trener pierwszy? A pierwszy trener mi był Julin Zahori... e, nie Julin Zahori... nego pokojny Jogen Zahorianski. Jaki był trener? Ha, jaki był trener? Wojdziesz do Sleczynicy, naprawi sastaw i gori Šljebodno, to šlebot no taktike to ne bilo u to čas že da poveš koji čas terena tvojoj i taktika i sistem i to to nije bilo baviš nada goli i zdravo ja u prših šest nedelki sam tu na 15 roki, 15 roke, tri i 3 meseci peršira u utakmicu ja ja ovaj, tu mal tak poves da jakih navijača, ktorih me i bodreli i vše sam dobre odbavil i, i dobre posjeval sam i goli dos, naročito slavu, ja hvaral da raz, že ja vesej dal goli slavu, jak znovu, ali dobre, gole je gol, hej. Takže, bilo mi tu fino, mali smo i pojačanja dejak iz Osavinovo sela, kiži jedan i, i to ti, tu hlapci za Zverbasu. Obično tu na, za nas bavili. Dobro do, Ja bol tak dost zadovoljni, robil sam mu za drugi, pulsom sam tu. Sjećam se recimo, ja sam debitovao sa 16 godina za prvi tim. To je bila generacija starijih igrača, Među njima pokojni Vlada Juhas, Zahorijanski, Dražić, Vojan Deljković, Kuljka je tada isto bio nešto malo stariji od mene i to. I onda igrali smo, dobro znam, ovdje smo igrali kući Mlado Sturija kad sam debitovao. Dobili smo tu utakmicu 5-0, ja sam prvo polo bio igrač utakmice. Ali sam imao jednu grešku i nismo primili gol stare slačionice su bile, kad smo ulazili u slačionicu, ja sam sa onog gole, gore, gola dolazio i na vratima me sačekao Dražić, star iskusan igrač, i opalio mi je šamar na vratima. Ja sam ostao bez teksta, on mi je rekao, nećeš se ti smijati a mi da ginemo na terenu. Njemu se valjda učinilo kad sam ja posle te greške da sam se ja nasmijao. Ako u jednim ohrad, prostore, varija to golmanov prostor, šestnesterac, vi buli golman, jak prišlo do to, toga da budete golman. Ha, još i u osnovnoj školi, isto tak, zeljeli smo što to, i ja tak nadumam što budem golman i ne vidjel, ja što mnje to idze. Dobre, Ljubio sam paradi, i pravice i tako još dok sam mali bula, već to predluželo i, i to to. Kad smo u tim prostoru, već... E, e, utori... Bolmanov u 5 meterov, znači igražnja treba da še pita. Ja še vše toho trimali Ja moj centar šuti boli, ja golman Bolman, ktorý vyhodzal na centar šuti. Kto za vas boli legendi Iskri? Da si povem, znači ja, ja god mali, mne... Mnije je še bar spaćao Vladislav Juhas, von je keres turec, ali je već prišao po roboti do Kocure i on to i ja, ja, bar sam ovaj, bio, da ne povem, zaljubeni do njega, ali i, pri, i kad sam počeo branjiti, on me privital, savjetoval me, znači strašno korektni je bio. On tu, on tu u, už u toto vreme kad sam ja počeo branjiti, Vladimir Čantovš, tada je pošal do radniku do Verbasu a isto tak Julijan Zahorijanski, on nekši živi i on bol hodbaler, ktorý mi še pačil tak. A od golmanoh? A od golmanoh, Od golmanoh ja še ne zdogadujem tih dobrih Golmanov. Skoraj mnje branil Ljubomir Moskalj, pokojni, on solidni Golman bol. Evecka, ja to, kad ja bol tu, i posle mnje Zdravko Babić, i dujem, že... Ovaj, veće i tak da da ne bude prepotentne i takih dobrih golmana nije bilo bilo podajeden na chwilku še ukazala, ali ne ne na dugo znači priznavam jak golmana i pokojnog Moskalja što meni imponuje ovaj da posle Hromiša i mene da da Kucura što iskra što se tiče momaka iz Kucure nije imala da kažem bolje pravo golmana uglavnom dolazili golmani sa strane. Naši golmani nisu bili, možda sam neskromni, ali nisu bili tih kvaliteta, nisu voleli da rade. Ja sam više voleo trening i Stariga isto, mi smo više voleli trening nego utakmicu. Jer nekad na se desi ako igramo dobro i sve i nemamo posla, pa mi smo posmotrači kao publika. Tako da, mislim, imali smo, imali smo, uvijek smo imali neke generacije, tako da ovaj, nije, jednostavno sam voleo to i volim i danas i ne može me niko odavde oterati. Касамироня мало вон тоді з кресюра добре пойташі в'єднак ми були і в школі, і на факультету. Рекуїзум я доньку, да я візим там. s kere s Turcami, može da se ja mu govorim da me do Malacka, trener bilo vlado Malacko tedi. trener da me odveze on hvarilo, nijet problema, i co ja znam, i me I ja mu govorio že co sem, že ja bi pristal da ovaj, tu še zapošljim u vas da bavim za Rusine. On hvarilo, nijet problema, idemo tako i gu direktorovi, to perši majići, jak še volal, to, to. Je mi na dohvarku, to, to mi pripovedal, hvarilo, nijet problema, gvarim, Tako i na ponzelok na robotu. Dobro, svako je na ponzelo, to bila sobota. I, i ja prišao domu, i teraz, jak oni doznali, ne znam, ali je doznal direktor Hornjak, e, Mihal, e, direktor za drugi Kocura, i to Djuhas, inače, keresturec ali je malo s Kocura ženu i tu žilo u Kocure. I oni prišli njedzelju do nas i hvarja, ovaj, od svoje znace že vaš Julin se pojde do je da robi i da bavi tam fotbal. Jaz vem, znam, da je Bultuška ukaristura, a ni mi ni hvarila, hvariže, tam hvari suho zapošljice, mi te razprišli, ta hvari, na ponzeljok najprej zemlja na robotu, nizeljo prišli nam Glasovi na Rošvarko in hvalili na nizeljo na, na ponzeljok, da prizemlja robotu. I ja teraz študiram, a reku, mam na ponzelok u kerasture do da idem na robotu, a mam teraz tu, ali ipak kocur tu, mi doma i švitsko. I ja već od kerastura i tu sam počal robiti, tako i su mi registrovali za iskru i, i ja tu baval ovaj zeset roki za iskru. Za to ti zeset roki ovaj, za iskru, co sam bavil, dva razmi bili privaciji.

Ovaj, soš je dotihka ta ginšek, upam, da ti nam še ostane Iskra in Rusin, zauzrukovo kerestura. A to, jaz še šest do devet, ja, kad sem bil mali, eh, najperša frka, kot jo ja počutim, to bolo, kad Milko Đurovski prešel za svizdi do Partizana. Eh, ja, znam, da vi З іскрі прийшли до, до, до Як то було? А була істофарка, не така велика, як, як Мілко-Джуровське. Було, було. E, ще того, коли я пішов до Керестура, а у той час був покійний Кирил Киш, тренер. І я раз прийшов на змагання тут до Коцюра. I on mi nije na stadion da voj za mi toto. Oh, za mnu, tu bude, tu mjesto tej betonske ogradi, te bula drevena ograda i bolo dziri tak i ja seknu za stadionu. Selme me bit človek što <laughs> sam pošao dok je restura. Jak vam bolo u Rusinu? U Rusinu, eh, to ja njerasi. Jak, se... jak kocorcovi, to sem. To, znači prijali me, krašnje. Evo da povem, tam sam bol sezonu i pol, užival sam tamo. To je za mene uvijek bio derbi ja se sjećam na početku moje karijere kad smo igrali ovdje sa rusinom izgubili smo ovaj ne prvu utakmicu koju sam branio protiv njih onda je u onom starom ruskom slovu izašla slika golman babić branji penal mislavski jovi muco to je na onom golu bilo dobro se dobili smo ih dva jedan a onda druga utakmica koja mi je poraz jako teško pao tri dva smo izgubili, ali mi je poraz teško pao iz razloga što mi je stariga dao gol. I to iz penala. Tako da, da zbog toga mi je taj poraz teško pao. Nešto se tiče samog krstura Možemo u prvenstvu i deset utakmica da izgubimo samo makar prijateljsku Rusinu da pobedimo. Ali ja moram reći da, da, da sam ja sa svima iz ruskog krstura izuzetno, izuzetno dobar prijatelj. Da smo, da, da mi kad je utakmica to zna se šta je međutim posle utakmice da druženja su nezaboravna im otprilike bao su mi za pionirok i za, za podrostok i normalno što smo jedva čekali da budem i u peršem timu. Eto, da ki kad smo na ponijeli, veska, to bol turnir Ruske slovo, nije bilo Jaša bahov Ruske slovo. I tada sam peši i normalno što za mnju bol veljke daco, normalno že, že kad sam bol na lavki, kad sam bol među osemnaest, to, to bolo jaki šik, veliki da pojem značaj. E, nije bilo mi češko ani zbjera za nje opremu, ani labdi košić, njeko šelo še jak teraz, že še njih na traktor, neko bilo i, i, i traktorska kosilica, bilo i to ti, jak vlaju, to še valaju, guraju kosilici, po dvojo, trojo, i, i, i ko še, i šitski smo vali, jak še posebno volju veliku. Teraz, ovaj, eto, tu daka druga pripovetka, vošloše, každim rokom su me da im pojam, pred 15 roki sme buli patos liga, pa smo vošli do tej područni dajkej, dva razmišljaše ovaj, boreli za plasman do, do ligi i Eto, konješno, poslije stoji dat rok, jak, jak našo navijače, ušli smo do taj Vojđanske. Zdohadujem še baš početku za pioniru, kad sam nešto počel baviti. Perše zmahanje je bilo baš proti Kerestura i tu sam dal gol, to nigde ne zavudim. E, teraz to ti pionirski dni mi boli taki da sam stvarno žil za fotbal i, i, i každi trening, každe zmahanje jedno sam jednostavno nije pripušćoval, až i kad bolo da je šveto, že nije bilo treningu, až mi bolo tak, jak da povem, e, nje pravo, že, že, že nije treningu. E, već kad prišlo u što to za perši tim, mušim poveže sam u mačih kategorijah še na pretku u e, veznim tim šore i prišao sam do peršog timu i tu sam počeo baviti na zadku jak štoper. I to mi tako je bilo, že moja pa na početku sam še bunjil, že njescem, njescem, ali već sam prilapil, bo mi hvarali, že to dobro bavim i calu karijeru sam ostal jak štoper. Prišao sam s pajtašami na perši trening, to nas bilo tudi 30, znači dali nam labdu i balce fotbal. I to se vremena već bi kristali salo, Kto to zaljubio ostal i evo, u iskrisom znači, bavio sam skoro, da povem, 25 roki od, od, od klincov pa do peršo timu. Najveć si pametam to ti uspihi, da povem, u peršim timu, kjer sam počal i 27 rok, kjer sam, ne znam, tedi šesti ligi do pijati, tedi su malo da 20 roki, to mi da pomem perši tak veći uspjeh za Ziskru, već znova sam ja god kapiten 20 i se teraz ktorog roku, 2017 i 2018, isto ja god kapiten uvošao za Ziskru do, do, znova do 5. ligi, potom smo među vremenom i padli, da to da jaki mi najveći uspjeh da pomem ja, ja bavjača. Bavjač. Veljoš je tu to premenjelo, znači počaši od toho stadiona, šitskoho, jak to skoro bi pa do teraz, znači do promenjki, pa do samog fotbala, do igrača, do, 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 do mentalitetu igrača, do je. Možda povezati, tada je bilo veliko interesantnješa, Agnješka je boša išla za autobusom i e, pod rostog skore skoraj peršog tima, ta tu išlo da kedi i po dva, tri godine skoraj. E, e, išlo še do mjesto, su tam Vilovo, Gardinovci, Lok. Dobro še zdovedujeme u Vilovu, kada je na Bavelji, višli sme na, na teren, a nije travi. Jednostavno, taki teren že nije travi. E, nije bavjačov. minuti do zmahanja nije bavjačov, kad oni su pri kukuricu, prihodze bez, bez ohrivanja, uhodze na teren bavic. No, vam to tako bilo u tih ligu I naš čest je že sme od, od takih ekipa, od takih mjesta, odako sklonjeli teraz. Mnje je bilo to da povem, drugarstvo, da ako malo sam, što ti starši pajtaše tam da povem, Kuljka, Stariga, Babić, što oni pod 12, 15 roki starši od ja pijaše s njima, druže, to za mene boli legendi, stalno to, znači, druženje, znači, to jednostavno, kad si prešel po centru, upalja, uh, to u iskri bavi, kad daš gol, to vetska je išlo še od, od 8 ozirom večer do 3 rano, bo še dal gol. Ovaj, teraz to dakle zinšak, ali isto, sigurno že imperativ pobedi i teraz ovaj, kaž domu to cilj. I sem poveže i to ta naša teraz, to ta generacija je barz dobra. Hviljkovo iskri bavi osim pešotimcoh, ješći dvome na lavki, znači z 12 z dvanac i mame iz stvarno su dobri. Peši i peši, da povijem, že su dobri bar s hlapci. Znači, njavam da problem s njima, da je što kradlo i šorci, i dresi, i štusti i šitsko. Teraz, evo, teras stvarno, možda me povijem, smo za za stima ovaj, bavjačane. Mame štiroh pejcov za strani, ali mi ih tak do, doživljujemo jak da su, jak da su našli. Nije bitno nam čije zravno sela, čije za skuli, čije za zvrbasa. Šitsko hlapci školovani, vredni, prihoze kedi god mogu kad maju svoje dake, ovaj, problemi či u školi, či na fakultetu, či na roboti, tada i nije pridu, ja se do grupe že nije prihoza, ali stvarno to može i prihoze. Pa še sam tu pošla do nas kad sam malo kolo šest zoki. Na to me baš zanimalo, zanimalo fotbal i moje braca ba, baveli, ješi bavlja. Ta dadi mi ja da nje. Pato sam tu takmici i od starših i od pešova tima tedi davno, ta sam se li ja opatiti za gbuze. posle dva, tri roki kje sam tu u takmici, ta, ta, takmici baveli i šisko to, Vidjeli, vidjeli talent u Novi Sadze, derbi, bi ta me volali da pojdem bavi za njih. Ta, ja da može to už velja vekši kojak zemlje i že trebam pojesti tam baviti. Ta sam zamolio tato čime še može vožicu, on na malo pristali, ta sam tam ostal tako dva, tri isto. I već kad sam se tam naučao baš bavit, tam me tu volali da bavim za prši tim. Bavim tu kod sura Kaj su malo, da su še iz roki. Napravil su malo pauzu u fotbalu, možda rok, rok i pol. Tam še zaš rasel iz tu cure. I bavio sam da jednu sezonu. Tam ves ko povolali do Vrbasu da bavim. E tam boli mocnejši ekipi i dosti sam naučil tam ješči u Vrbaše. I povolali me za peš tim teraz da bavim. I ja sam še veljo, bo ipak to vam je tu kod Sure i ljubim to klub, da sam še vracao. Kao mali sam došao ovdje, zavoleo sam to i onda sam prešao u Vrbac da treniram sa, ne znam, 7-8 godina. I nakon toga sam otišao u Topolu, tu sam bio jednu godinu dana i u Novi Sad, u derbi za mladince prešao i evo sad sam ovdje. A ja tu počeo trenirati od malih nohoh i bio sam tu do 15 roki, da sam pošao do proletera do Novo Sadu, ali ali prošlo roku sam še vracao nazad. I tu sme upisali istorijsku sezonu, u kojoj smo prši raz u istoriji vošli do štvarte ligi, rangu takmičenja. I to baš dobro tikalo na calu atmosferu. To roku še vracali dost mladi bavjačov, ktori tižo skocura i to odlično perše za zavalal i za klub. Ke nastavim tako i kažem tizen da kažem tening dođem da za dva, dva roke govorim uspijem za pršu postavu uh, u Kocure, da bavim, za isko. Ali kad nje svejedno nastavim biti veći i nas da bude ljepše. To klub u to dam od sebe, po to mi to početak za prši tim da mušim še i dokazati, že bi priliku da bavim i da napredujem u futbalu. A vidim sebe u iskri, još holjem dva, tri roki sigurno, da ovi ovaj zime za dalje. Dobra atmosfera, ljudi ovdje vole futbal i... Za mnje znači perše pajtaše pa i taše. i to ta atmosfera. Za šitski, za god da pojdeme vjednak zme, u Valalu isto, trebamo še jednak takže to odlično, A i za Valal isto, dumam že Ljudi každa zemlja motim beseduju i to je odlično. Napolnjali smo trebini, skoro každa utakmicu je sprem 200 ljudi i to je odlično za cijeli Valala i za nas. Богато в тих в останніх сезонах було тут все, те, з мише борлися за обставання в то в Ліги Е, е прошлого року. Так що наместело хвильки, коцкі ще зложили, вже з ще боролися за перше місце, хоч ніхто кому ще не ніхто не жадав футболери. І то -то може бути сподівання, а управа ж бажаючи да до вищої ліги. Не була за то, ні, вже не, але to, to, ja lijep pospišelo znači nam evo vošli izme, teraz ja ne možem zadumat zvoju ođanska liga, znači to te to mne, te razbaviš za se ekipami, ktori da kedi bili, bili u, u super ligi našoj, da Bačka Palanka i Hajduk za Dumam že znači veljo za cali val, du, i dumam že baš ljudi ljubja ovaj, da, da prihodza tjedan se u zadnji par roki kada se bavi, da pomeneš da smo bavili pijatu ligu, pa smo bavili baraž za Vojvodjansku, pa smo tjedan zvošli, baš ovaj, dost ljudi prihodi da paci u takmicu, da vam želim velja, znači iskra. I on ma sovelo še tjedan i prestoti timu i še djeci prihodi, da so bar dobre, tako da vam želim znači. Samim tim, že to je jedini teraz, da povijem, klub u Kocure, ktorý postoji gdje djeci može trenirati s znači, da povijem, da imaju takmičenje i šitsko, možete i trenirati od boljku i od soalje, nemaš takmičenje, nije to ipak tako zinšak. Kocur pomaha iskru, jak da pomaha, tim, ljudi su prihodze kupnje karti, mi to dobri, da povijem, dost dobro predavame karti, jedan od ritkih klubo, koji ktori preda po 200, 300, čak i 500 karti, da u utakmici, i to je veliki ovaj, prihod. Opština nas bar slabo, ovaj, dođe su velike krizi, bar slabo nas vi, vi poštuje jednostavno dovoženje, a nje 50%. A kakvi 50%? 30% nas vi poštovali su trebali. To bar z malo. Znači, to do velike sredstva trebaju za, za organizaciju jedne znači, je troški rižni, a eto, da vi to tu našu kačmu, je isto dobre nam drobi, ktoru da je i našo patriot, simpatizere preveli, eto, teraz to še ovaj, vrasa na taki sposob, že, že i tu napravimo deki dinar. Takže, eto, ker primeše. To perspektiva iskri, dumam, ovaj, to dobre. To, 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 hto, to, to, ovoj, i, i, i napravio da še to robi, to bar dobre i mudre. Ja dumam, že tak še stvaraju fotbalere, igračke i sve. Ja potrimujem to. Ked tak ovaj napravili, bo sam uvario, manje nije što to je od djeci, tu je, kad sam teraz patio, tu je, 30-40 djeci. To, to, to je najbuduće, šestme od njih dobri bavijače, ta velika, velika stvar za, za ekipu i za kocurski fotbal. Ja sam preko sporta istekao mnoga, mnoga prijateljstva. Ja moram biti iskren, da nije bilo futbala, možda mi bi malo i ko znao za mene, ali futbal mi je u tom smislu dao jako mnogo ali fudbal je moja ljubav postoje, moram priznati posle familije najveća i nikad nisam odustajao i dok sam živ dok budem mogao da hodam ja ću dolaziti ako ne pribine su hvala bogu tu biću najverniji iskre, to je sigurno do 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 s futbalu, uopšte do sporta vošlo teraz je njih to veci za darmo mjesto Čimci prize da jaki ljepši bavijač, tako i pita kelio. To od najnišej ligi do najvišej. To perše penježa, već to Ali dumam, že e, zna mi še teraz pri Iskri, pači miše to, to že osem sme standardni bavijače kocurci. To davno nije bula. Znači, u višoj ligi zme, teraz mame, znači, mame, mame e, svojih domašnjih bavijača. I vidiš na njih kad vidu na teren, ljepše baja. se? A jak da nie, jak da nie. I teraz jedan, e, baš spomno, kako je to lepo, kaže, kad su domaći igrači strelci. A šitski tromena na ostatnjoj takmici u Kocure, Kocurci bolje su dalje. To dalje gol. I pored njejše na trening. I za, za konjec, co za vas iskra? Za je iskra posle ženi druga ljubav.